Ovo su video upute o tome kako koristiti aplikaciju EduPage. EduPage je iznimno moćan alat za upravljanje i organizaciju rada škole. Od mnogih mogućnosti mi ćemo u našoj školi koristiti samo timetable, raspored, substitution, zamjene, messages, poruke i notice board, oglasnu ploču. Jezik sučelja aplikacije je engleski, tako da ćemo nadalje koristiti engleske nazive. Kako biste mogli koristiti EduPage, morate biti registrirani u sustavu. U školi ste dobili poveznicu preko koje unosite svoje podatke za prijavu, a nakon što ih administrator obradi na svoju e-poštu, dobit ćete korisničku oznaku i lozinku. Ako ste uveli krive podatke, nemojte ponovno popunjavati obrazac, već se obratite svom administratoru. Isto vrijedi i ako vam na e-poštu nisu stigli podaci. Nakon što ste ispunili obrazac i primili korisničke podatke, potražite i preuzmite u App Store ili Play Store aplikaciju EduPage. U ovim video uputama bit će prikazan rad s aplikacijom u Android operativnom sustavu. Kad se aplikacija instalirala na vaš uređaj, otvorite ju. Otvorila vam se stranica u kojoj se možete prijaviti sa svojim računom. Odaberite login. U sljedećem prozoru unesite vašu korisničku oznaku koju ste dobili na e-poštu i lozinku dobili ste na e-poštu, a zatim odaberite gumb login. Ako to sustav od vas zatraži, domena naše škole pomskzd i nju unesete u traženo polje. Otvorila vam se naslovna stranica aplikacije. U gornjoj traci nalaze se gumb s ikonama aplikacije E, vaše korisničko ime i na desnom kraju trake gumb plus. Odaberete li gumb E, otvara vam se izbornik u kojem imate pregled korisnika te poveznice na sve mogućnosti ove aplikacije koje su podijeljene na komunikaciju, školu i ostalo. A na samom dnu nalaze se postavke. U postavkama možete promijeniti korisničko sučelje, jezik aplikacije, pregledati i urediti svoj profil, odabrati stil prikaza, postavke pregleda, rasporeda i zamjene. Zatim možete podesiti razne opcije kao što su notifikacije i poslati povratnu informaciju tvorcima aplikacije. Odabirom gumba E ili gumba kuće vraćamo se na naslovnu stranicu. Ispod gornje trake u kojoj se nalaze gumbi E i plus nalazi se pregled današnjeg rasporeda. Vidimo koji je sat u tijeku te koliko je ostalo vremena do kraja sata, a ispod su prikazani svi predmeti koje imamo taj dan. Trenutni predmet je označen svjetlo-žutom bojom. Zatim imamo tablicu s različitim poveznicama koje su prikazane u obliku gumba. Mi ćemo koristiti Messages, Substitution i Timetable. Odabirom gumba Messages otvara nam se prozor s prikazom svih poruka koje su upućene nama osobno, razredu ili cijeloj školi. Odabirom gumba Plus koji se nalazi u gornjoj traci ili gumba olovka koji se nalazi u donjem desnom uglu možemo poslati poruke razredniku, class teacher, samo nastavnicima, svima ili odabranima, samo studentima, učenicima iz svog razreda, učenicima i roditeljima te višestrukim primateljima iz različitih prethodno navedenih grupa. Odabirom gumba kuća vraćamo se na naslovnu stranu. Jedna od mogućnosti ove aplikacije je slanje tzv. push poruka na vaš mobilni uređaj. Jednom kada administrator napravi izmjenu rasporeda ili zamjenu, na vašem uređaju primit ćete push poruku koja vas o tome obavještava. Odabirom gumba Timetable, raspored, otvara se naš individualan raspored.
Odabirom padajuće strelice možemo mijenjati pogled rasporeda po razredima ili nastavnicima. Odabirom gumba zupčanik možemo postaviti željeni prikaz rasporeda, ovisno o tome što želimo da nam bude u stupcima, a što u redovima tablice. Odabirom gumba kuća vraćamo se na naslovnu stranicu. Odabirom gumba zamjene otvara nam se pregled zamjena koje utječu samo na naš razred ili nas osobno. Označimo li gumb ljepka, otvorit će nam se status svih zamjena u školi za navedeni dan. Želimo li vidjeti zamjene za točno određeni dan, odabrat ćemo padajuću strelicu i zatim iz kalendara odabrati željeni dan. Zamjene su označene po razredima, oznakama i bojama. Prvo imamo redni broj sata, razred, kraticu predmeta, prezime profesora i zatim učionicu. Crvenom bojom su prikazani otkazani sati, odnosno sati za koje nema zamjene ili nadzora. Ako je za sat organiziran nadzor, drugi nastavnik ili stručni suradnik, ili zamjena, stručna ili nestručna, zamjena će biti prikazana bez označene boje s jasno naznačenim promjenama. Odabirom gumba kuća vraćamo se na naslovnu stranicu. Odabirom gumba E koji se nalazi u gornjoj traci i zatim odabirom poveznice Notice board otvara nam se virtualna oglasna ploča gdje možemo pronaći tekuće informacije. Ovo su bile video upute za osnovno korištenje aplikacije EduPage. EduPage-u možete pristupiti i putem web preglednika.